Prvi bicikl u Bihać su donijeli činovnici austro-ugarske vlade koji su tu službovali i od tada počinje biciklistička priča grada na Uni. Sad u novije vrijeme, kako se otvaraju i nove discipline biciklizma, željeli smo pokazati svim tim novim klubovima, novim našim mladim sugrađanima šta je to nešto što je obilježilo grad Bihać i taj kontinuitet biciklizma. Prema riječima starih biciklista, ovo je veoma produktivan način života koji doprinosi zdravlju u svakom pogledu. Zaljubljenici u ovaj sport bicikl biraju kao sredstvo transporta kako bi doprinijeli i razvoju ekološke svijesti. Biciklizam je sada ponovo u ekspanziji i vraća se bicikl kao prevozno sredstvo, kao rekreativno sredstvo, a sigurno je to jedan od najzdravijih sportova. I ja gledam i kultura, nivo kulture se povećava. Aktivni biciklisti i biciklistički radnici rado se sjećaju perioda kada su ostvarili prvi kontakt sa ovim sportom, koji je ubrzo postao njihov životni stil. Kad ovako dođeš među ove biciklističke radnike, vraćaju te, u momentu se vraćaju taj period koji je bio izuzetno lijep. Družili smo se, bilo je lijepih trenutaka, bilo je i teških trenutaka jer je biciklizam jako težak sport. Sa slavnom biciklističkom prošlošću Bihaća posjetioci se mogu upoznati u sportskoj dvorani Luki, gdje je postavka obogaćena raznim eksponatima premještena nakon otvaranja.